Imamo jedno pitanje od osoba koje imaju strah napade, panike, i poteškoću kada idu u džamiju gdje se više ljudi okuplja. Znači, imaju, imaju slučajevi svima je to nama poznato, osobe koje imaju napade, straha, ne smiju da se miješaju sa ljudima, strah je izići na ulicu, otići u džamiju, e, imaju jednostavno, umisle sebi da svi nešto gledaju u njih, svi ih prate, svim žele neko zlo i tako dalje. Kako rješavati takve stvari? Svakako konsultovanje sa medicinom, e, znači uzimanje određene terapije koju doktor propiše s druge strane isto tako ako ima potrebe otići na ruku ali i borba Znači tu dolazi do izražaja da čovjek jača samopouzdanje, borba, druženje sa hajdli ljudima s kojima će čovjek prevazići takve stvari, da pozove prijatelja, hajde dođi sa mnom, da idemo zajedno u džamiju, da se jednostavno čovjek natjera. Ako ma, znam slučajeva gdje ljudi ne smiju izići iz zgradi do prvi, znači do prvi prodamci koja je daleko od zgradi 20-30 metara, boji se, straga je, e čovjek to treba nadvladati. Treba se nositi sa time, jačati samopouzdanje. Tu dolazi do izražaja isto tako i dova i vjerovanje u Allaha, vjerovanje u kader, oslanac na uznišnog Allaha subhanahu wa ta'ala, pomoć prijatelja, da dođu prijatelj, kažu, hajde sa nama zajedno, evo pogledaj kako djeca na ulici igraju se, nikoga nije strah, hajde da to zajedno nadladamo. Znači, dova Allahu te Čitanje knjiga koje govori o Allahu, da je on sve mogući, da je on stvoritelj, da se ništa ne može desiti na planeti, znači e, bez njegove dozvolje. Vjerovanje u kader, vjerovanje u sudnji dan, e, vjerovanje u odredbu. Sve te stvari jačaju čovjeku samopouzdanje da nadlada ove strahove. <clears throat>